I pozdrav ekipa, evo nas danas u Kninu, kod javne vatrogasne postrojbe Knin, s nama je njihov zapovjednik Miran Marelja. Mirane, hvala što ste nas pozvali, evo mi smo danas došli da snimimo nešto o vašoj postrojbi. Hvala vama što ste došli do nas, evo pozdrav vama i pozdrav svim vašim gledateljima vašeg kanala. I evo, danas ćemo ukratko pokazati postrojbu, javnu vatrogasnu postrojbu grada Knina. Čuli ste kako kamioni prolaze jer je njihova postrojba je direktno na ovdje glavnoj cesti koja ide dole za Sinj. Za Drniš, Šibenik. Za Drniš, Šibenik. I da mi tu ne bi imali ovakve zvukove, mi ćemo se povući unutra pa ćemo unutra nastaviti. I evo nas, sklonili smo se unutra u prostorije javne vatrogasne postrojbe. Vi dijelite ovo sa dobrovoljnim vatrogasnom postrojbom. Tako je, znači u istoj zgradi se nalaze i javna vatrogasna postrojba i DVD Knin. Ukratko nešto samo o javnoj vatrogasnoj postrojbi. Kada je osnovana, koliko imate djelatnika? Pa javna vatrogasna postrojba je krenula s radom nakon vojno-redarstvene akcije Oluja. Mi smo tad bili Zadarsko-kninska županija, pa je prvu godinu dana, znači 95. godine, ekipa iz Zadra dolazila, držala je tu dežurstvo u Kninu. 96. godine su počela zapošljavanja prva u postrojbi, tad smo bili vatrogasna postaja Knin u sklopu MUP-a, a od 2000. godine, kao i većina drugih postrojbi, djelujemo kao javna vatrogasna postrojba grada Knina. Trenutno imamo 24 djelatnika, svi 24 djelatnika su operativni vatrogasci, znači nemamo nikakve administracije, ničega, nego sami se hrvamo sa svime. Sam si i računovodstvo i tajnica sve i zapovjednik. Sve smo i tajnica i pravnica i sve sami radimo. Mi idemo sad malo vidjeti prostore gore što imate na katu, kasnije ćemo doći dole, spustiti se u prizemlje gdje je operativa, pa krenimo. Može, krenimo. Izvoli. I evo nalazimo se na katu javne vatrogasne postrojbe Knin. Zapovjedniče, možemo krenuti sa ove strane? Možemo, ajmo krenuti od ovog dijela. Evo tu se nalaze, znači, spavaone gdje se dečki po noći odmaraju. Koliko imate djelatnika u smjeni? 22 djelatnika su raspoređena u smjene, znači imamo 2 smjene sa 6 ljudi i 2 sa 5 ljudi. Dobro, i dežurstvo je normalno 12-24? Tako je, radi se, znači turnus se radi neprekidno cijelu godinu. I kamo idemo dalje? Idemo dalje, evo, tu je naš sanitarni čvor. Dobro. Ovdje je uredski dio vatrogasnog doma, evo tu je zamjenik zapovjednika, njegov ured. Oho, tu je s nama zamjenik zapovjednika, pa predstavite nam se. Andrija Anić-Božić, zamjenik zapovjednika javne vatrogasne postrojbe grada Knina. I da li sve funkcionira, radi sve? Sve je pod kontrolom i sve dobro. Zaključao vas je zapovjednik ovdje, ne dao vam van? Nije. Dobro, dobro. Vidimo se kasnije. Može. Ajde, živjeli. I dalje? Dalje ovdje imamo ured zapovjednika. Znači tu je osim ovih administrativnih stvari koje se odvijaju, već sam rekao da nemamo nikakvu ni tajnicu, ni pravnicu, ni ništa, nego sami se hrvamo sa svime. Evo to je ta hrvaonica sa papirima. Tu se naravno održavaju sastanci sa voditeljima. Kolegi. Tako je. Znači, tu već smo rekli, u istoj zgradi nalazimo se javna vatrogasna postrojba i DVD Knin, i što se tiče toga možemo samo pohvaliti suradnju i naš način rada, jer doslovno djelujemo kao da smo jedna postrojba što se tiče i opreme i vozila i nastupa na intervencijama. Taj naš sustav rada pokazao nam se kao jako dobar, kao jako učinkovit, jer nema nas puno, tako da pokrivamo se od intervencija do prijevoza vode, zajedno odrađivamo na najbolji mogući način. Recite nam za dobrovoljno vatrogasno društvo, o njima ćemo snimiti jednu posebnu reportažu, a oni su tu samo u istom objektu i dijelite iste garaže i sve. Tako je, isti objekt, znači imamo posebne prostorije ima javna postrojba, posebne DVD, garažni prostor dijelimo, kombiniramo. Kad je ljeto, lakša je situacija, kad je zima, onda kombiniramo po garažama, znači ova vozila sa pumpama da zaštitimo od smrzavanja.
I sad kad pričamo o vatrogasnom domu, to nam je možda i najveći problem što se tiče našeg grada. Skučen je prostor. A skučen je prostor, zgrada je stara, dotrajala, premala, garaže su građene. Ima li kakvih naznaka da bi se moglo šta... Pa ima, moramo se pohvaliti da i grad je upoznat s tim našim problemom i grad je pokrenuo jednu inicijativu izgradnje novog vatrogasnog doma. Pa je već izmijenjen generalni urbanistički plan, osiguran je prostor, znači parcela za gradnju novog doma. Pa mi se nadamo da će to sve nekako glatko proći pa da bi za par godina se mogli useliti u novi vatrogasni dom. Odlično. Znači sinergija i za DVD i za javnu zajedno. Tako je. Znači surađujete odlično na intervenciju kako i treba biti. Odlično surađujemo i tu stvar. Koliko područje je veliko koje imate pod vaše nadležnosti? Područje grada Knina je 385 kvadratnih kilometara, s tim da mi djelujemo i na 5 susjednih općina redovito. Tamo postoje dobrovoljna vatrogasna društva, ali izlazimo im u ispomoć kod većih šumskih požara, a kod svih drugih zahtjevnih intervencija od prometnih nesreća, požara objekata, u biti redovito izlazimo i pokrivamo i ta područja. Vidjeli smo, kad smo dolazili vamo, Raduča, kako se zove onaj dio tamo, gdje su one vjetrenjače? Tako je, Radučić, Pađane. Tamo ste, Holandija vam nije ravna. Tako je. Dobro, te vjetrenjače čak su nam malo olakšale posao, jer dok se te vjetrenjače radile, puno je šumskih puteva probijeno novih. Tako da tamo je bilo, nije koza mogla prići, nije vepar mogao proći tom području, i sad kad su tamo požari otvorenog prostora, bolja je situacija jer možemo. Pristup. Tako je, lakši pristup i vozilima i ljudima, tako da ima i neki pozitivnih stvari u svemu tome. Može, idemo onda do dežurane, tamo ima ekipa u dežurani pa idemo do njih. Tako je. Može. I evo nas ispred operativnog dežurstva. Tako je, znači ovo je glavna centralna prostorija vatrogasnog doma, pa idemo vidjeti kako to izgleda. Može. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Evo tu je ekipa, danas službujuća. Koja smjena? Prva, druga, treća, četvrta? Četvrta smjena udarna. Četvrta smjena i kako je stanje? Stanje odlično. I je li bilo kakva intervencija, nema ništa? Ništa uzadnje. Odlično, mirno sve. Ovdje znači je i noćno dežurstvo i dežuranje, operativno, sve je centrala, kuhinjica. Sve tako je, tu je operativni centar, dežurana, ovamo je kuhinja, blagovaona. Kuhinja, skromna, ali radi punom parom. Dobro, odlično. Odlično. Vidim da se primijetite, imate dosta ovih zahvalnica i sve, znači tu ste i zahvalnice dobrovoljno vatrogasnog društva i sve ovdje u... Ima raznih zahvalnica, ma to je jedan mali dio, skupi su okviri, pa puno njih još u ladici stoji i čeka da se uokviri. Dobro. Evo, to je znači taj dio što je gore na katu, evo tu je došla i intendantska služba. Isto, tako je, logistika stiže. Logistika, je li sve spremno za papanje? Za marendu, a? Pripreme. Dobro. Evo, vamo je terasa, vamo je ljetna kuhinja. Aha, znači odavde. Oho. To, kutak za odmor. Tako je. Odlično. Znači i ovo sunce nas malo... Dobro. Ovo je top. A pozicija sama da se vidi gdje se nalazi javna vatrogasna postrojba i dobrovoljno vatrogasno društvo. Odlično možemo vidjeti odavde. Znači nalazimo se u centru. I tu je odmah preko puta je Kninska tvrđava. I što se tiče ovoga gornjeg dijela, kao što smo rekli, to smo već sad vidjeli sve. Sad bi se mogli spustiti dole u operativu, dole u garaže, pa ako bi nam mogli pokazati garaže, a onda će nam zamjenik zapovjednika isprezentirati vozila. Tako je, idemo u prizemlje. Može, povedite nas. Dečki, pozdrav. Pozdrav. Evo nas ovdje opet na ulazu i tu su ulazi, to je ulaz za u objekat i garaže su lijevo i desno. Tako je, znači imamo lijevo i desno garažni prostor, pa idemo prvo na desnu stranu. Može.
Evo ovdje se nalaze dvije manje garaže, tu iza je znači skladište rezervne opreme, pumpi, boca, guma. Dobro, i tu je i vozilo povinjeno DVD-a. Tako je, kako smo rekli ono... To ćemo vidjeti u epizodi malo više o DVD-u. I dalje ovamo isto imamo još tako, jedan dio. imamo još jednu. To je još jedna garaža Ima i radiona naša. Ulaz, izlaz radiona, Tako graba je tu. Tako je. Odlično. Znači sve ove manje probleme rješavate sami. Tako, po više manje, tako je, sve manje probleme rješavamo sami jer nije nam izgodno za svaku sitnicu voziti vozila na servis jer u Kninu nemamo ovlaštenih servisa, tako da ne da nam se baš radi svake sitnice gubiti dan i voziti vozilo 200 km dalje. Tako da igramo se sami sa održavanjem. I tu se sad idemo u lijeve garaže. Tako je, znači idemo drugi dio garažnog prostora vidite. Tu je isto vozilo DVD-a, jedno unutra. Tako je. Tu su iza ormarići sa osobnom opremom vatrogasaca. Dobro, vidi se da bi to trebalo sa novim vatrogasnim domom požuriti, da se malo obnovi i ovaj dio. Tako je, znači zgrada osim što je stara i skučena je, tako da i garaže uske, male, vozila su ova moderna, sve veća i veća, a garaže su rađene u vremenu dok su tamići još bili u pogonu. Evo, ovo su dvije malo veće garaže gdje nam mogu stati dva veća vozila, a iza DVD ima dvije velike garaže, pa onda kao što smo rekli kombiniramo gdje ćemo koje vozilo smjestiti, posebno zimi. Da, ovdje su ova dva nova velika vozila. Da. Dobro, sad ćemo se sa vama zapovjedniče za sada oprostiti i vidit ćemo se sa našim zamjenikom zapovjednika koji će nam malo prezentirati vozni park. Tako je, mi se vidimo nešto poslije, a zamjenik će sad prezentirati znači naša vozila. Može, pozdrav. Pozdrav. I evo nas sa našim zamjenikom zapovjednikom, pa ako možete nešto o vašem voznom parku, evo prvo vozilo koje vidimo tu, možete nam nešto reći o njemu? Može, ovo je Mercedes Atego, godina proizvodnje je 2004. Auto ljestve, znači za rad na visinama i gašenje, sa kapacitetom vode od 1800 litara i 200 litara pjenila. Može služiti kao navalno vozilo sa posadom opremljenom za unutarnju navalu. Možemo, pošto je jako zanimljivo ovo vozilo, možemo napraviti posebno jednu reportažu samo o ovom vozilu kako bi u detalje upoznali naše gledatelje sa ovim vozilom? Može, nema problema. Može, ajmo onda krenuti na sljedeće vozilo. Ovo je kratko navalno vozilo, Mercedes Atego, godina proizvodnje 2020. Sa kapacitetom vode od 2700 litara, 200 litara pjenila, sa baterijskom hidrauličkom opremom, škarama, razuporama, cilindrima. Znači može biti i za strukturne požare i strukturne požare i tehničke intervencije. Novitet u postrojbi što se tiče opreme iza ovog vozila je baterijska ta oprema, akumulatorska. Da, oni imaju sve novo, akumulatorske razupore, cilindre. Weber, da. To ste dobili iz? To je bilo preko EU fondova, preko Ministarstva unutarnjih poslova. Odlično vozilo, idemo dalje, sljedeće vozilo. Sljedeće vozilo je malo tehničko vozilo, Opel Vivaro, godina proizvodnje 2006. Sa opremom za tehničke intervencije, isto ima i škare, razopore, cilindre, agregat i svu opremu koja je potrebna za tehničke intervencije. Znači, da li u prometu i u strukturnim objektima. On je isključivo za tehničke intervencije. Da. Sljedeće vozilo? Sljedeće vozilo je Iveco Eurocargo, autocisterna sa kapacitetom vode od 8000 litara,
služi kao prateće vozilo za dopunu vode na intervencijama, a i za prijevoz pitke vode isto. I vi obavljate isto dostavu pitke vode? Tako je, dostavu pitke vode na područjima koji nemaju vodovodnu infrastrukturu i mi vršimo sam taj prijevoz pitke vode. Možemo do sljedećeg vozila? Možemo, sljedeće vozilo. Mercedes Saxor, godina proizvodnje je 2009. Kombinirano vozilo sa rezervoarnom kapacitetom vode od 4000 litara, 400 litara pjenila, 90 kila CO2 i služi znači za, svrha mu je za gašenje na industrijskim postrojenjima trafostanice električne energije gdje se radi. Tu smo odmah, evo možete dragi gledatelji vidjeti, mi se tu nalazimo odmah na cesti. To je glavna cesta prometnica za Drniš. Pa ćemo mi nastaviti sa našim zamjenikom zapovjednikom, zato malo buka, Može. Pa eto, nemojte nam zamjeriti, ali tako je, ne možemo promijeniti ništa. Tako je kako je. Tako je, kako je. Evo sljedeće vozilo, što se tiče šumskih požara, šumsko vozilo za šumske požare sa kapacitetom vode od 1800 litara, nekako sa vitlima, 2 vitla ima koja se mogu povezati jedan na drugi i dalje relejnom dobavom sa D cijevima, brzom spojkom i D cijevima gas na većim udaljenostima. Ovo vozilo, znači Unimog U100, 99. je godište. On je, što se tiče samih svojih voznih sposobnosti i prilagodbe konfiguraciji na našem terenu, idealan. Znači ima odlične vozne sposobnosti. Da li možemo o njemu isto napraviti jednu posebnu reportažu, zato što je izuzetno interesantna koncept ovog vozila, nizak, mali, sve, pa da napravimo jedan detaljan pregled. Može, nema problema. Kratku jednu reportažu. On je najstariji, ali njega ćemo održavati koliko god je to moguće. Idemo dalje onda. Dalje imamo Unimog U20, godina proizvodnje 2010. To je isto šumsko vozilo. On ima malo više opreme od ovoga šumara i sa kapacitetom vode od 2700 litara. Opremljen je i vitlima, cijevima, armaturom isto potrebnom svom za gašenje. Dalje imamo Opel Vivaro, godina proizvodnje 2021. Vozilo za prijevoz vatrogasaca i opreme. On je išao preko Ministarstva poljoprivrede i posluži na intervencijama sami prijevoz vatrogasaca na terenu, sa terena i prijevoz potrebne opreme na teren. Odlično. I onda sljedeće. I zadnje vozilo je Dacia Duster, godina proizvodnje 2015. Zapovjedno vozilo, od opreme ima mobilne radio stanice, tetru i analognu i to je manje više to što mora imati. Tako. Ništa. Kolega Božiću, hvala vam puno što ste nam detaljno isprezentirali vozila. Kao što smo i rekli, još ćemo ova 2 vozila dodatno obraditi, ajmo reći tako, o njima napraviti jednu reportažu. Hvala vam puno i vidimo se kasnije. Može. Hvala i vama na dolasku u Knin. Nadam se da vam se svidjelo Knin i okolica, kninske znamenitosti i šta da rečem, pratiteljima da prate kanal Croatian Firefighters. Hvala vam puno i vidimo se. Pozdrav. Može. Bog. I evo, došli smo do samoga kraja. Hvala našem domaćinu, zapovjedniče, hvala što ste nas pozvali, eto, što ste nam prezentirali vašu javnu vatrogasnu postrojbu, vaš vozni park, vaše djelatnike, impresivni vozni park, vatrogasni dom, eto, nadamo se da će se ostvariti to, da ćete dobiti novi vatrogasni dom. Imate li šta za reći na kraj? Ništa, hvala vama što ste nas posjetili, lijepo smo se podružili, nadam se da smo dobro prezentirali svoju postrojbu koliko smo mogli. Evo, još jednom hvala vama i hvala svima koji su odgledali ovo do kraja.
To. Gledajte i ostale naše, dragi gledatelji, videa koje imamo na našem kanalu. Sad već ovo je 50. video, jubilarni 50. video Croatian Firefighters YouTube kanala koji smo snimali do sada. Pogledajte sve ostale, preplatite se na naš kanal, stisnite onaj gumb, pretplati se, to je besplatno. Pratite i dalje, vidimo se do sljedećeg videa, pozdrav iz Knina. Pozdrav!